kratak put, posle jednog predsjedanja do nje ja stižem u Firencu. Svatile smo u Shake Shack, ne, lupam, u Shake Cafe. Uglavnom, ja sam uzela kafu sa cveklom, do nje uzela neku piletinu koju mi nije pretjerano zadovoljna. Uglavnom, spavale smo jedno 2,5 sata u stanu i onda smo došli sad da jedemo. Ovdje smo napravili malu pauzu u snimanju zato što nam je trebao dan da se odmorimo, sredimo neke stvari. Znate verovatno da je ovo Dunji posljednja godina studiranja u Firenci, tako da smo se viđale i sa nekim njenim društvom. I onda smo odlučili da idemo u The Mall ili ti outletu koji uvek bukvalno idem kada dolazim u Firencu. Pričat ću malo kasnije o tome šta sam sve tamo pronašla. Snimala sam u nekom od prethodnih videa, jako se brzo stiže, možda nekih 30-35 minuta autobusom ovog puta, čini mi se da je oko 15 €. Povratna ta karta, uglavnom otišli smo na par sati, kupila par sitnica koje ćete vidjeti jer sam ih otvorila u ovom videu. Uvijek nekako krenemo od Gucci, tako da ću vam sad pokazati šta su im od ovih letnjih papučica i nekih, ove su mi lepe, čak i ove, mislim što ovo nije baš najudobnije. U nekom drugom životu sigurno bih nosila ovako nešto, mislim u drugom životu, da sam se rodila pre 100 godina, u smislu, zato što su mi baš cool, onako starinski vintage fazon, baš lepe. Na ovom crnim ne znam koja je cijena, pretpostavljam da je slično, ne znam šta je s ovim telefonom. I dalje ima ovih papučica, s tim što sad ima i ovoga, ovo mi je baš bez veze. 395, ali uglavnom su šarenije te neke stvari, evo ove su klasika. Evo nas u kafiću, ovo mi po prvi put nije ogromna buka, zato što smo stigla prije nego što je stigao ručak. Uglavnom svašta ima ovdje da se jedi, doduše sad kažem, još nije ručak, ono su ove sitnice kao pri kafiću, uzimamo kafu i idemo da sadnemo napolje. Sad im je stigla i hrana, niti dala uši stela. Oni su i dalje ove patike muške prekul, iako će vam mnogi izgledati 10 puta deblje, baš su cool. Na njih inače ima kao specijalna cena, a ovo, joj kad se setim, ovo su oni modeli tipa 2011. Doduše cijeli nije kao da su 2011. Ali se sećam bukvalno kad su izašli. Evo ga prstenje, ono je upokizu. Inače da vam snimim ove veličine koje su mi ostale. Ove cipele su spuštene sa 1000 i nešto na 120 €. A ne, ovo su 445. Ja mislim da su ove samo spuštene na 120 €. Ta boja mi je najljepša. 178, pa kad spustiš još bude. Ove kloji su mi lepe. Imaju crna, brown, roze i plava. Međutim, ima je mala snižena na 400 € u koju, mislim, a što ništa ne može stane nego nekako premalo, ne znam, previše viri. Dunja koja mene ubeđuje da je ovo fashion, znači ja ne znam. Katastrofa. Ružne patike nisam videla. Viš šta kažeš, što su lepe? Pa, lepe su mi kad ih nosim, a su ružna kad pogledam, nekako, vidiš. I možda si kada nosim 35, ali boja... Da, kao da nosim 35. Žasu. I krećemo iz outleta, kupili smo par stvarčica. Pokušala sam da uzmem, kako se zove, tax free, ali ovog puta ipak ništa. Idemo sad kao autobusu, ranije se vraćamo nego ikad. Evo ovako, nakon cijelog dana da vam pokažem šta sam kupila u outletu. Prva stvar zbog koje sam zapravo krenula jesu naočare. Zato što sam jedne izgubila kada sam bila na Maldivima, obične, crne, jako lepo stoje, vidjet ćete ih verovatno u toku dana. Zatim kupila sam patike, ali ne sebi, zato što bukvalno ovi modeli imamo 2 boje i bilo bi stvarno previše. Sad ćemo odpakovati jer svaku kuću nanosim. Prelepe muške ove Out of the Office. Ja mislim da je zapravo Out of the Office model isti kao je ne moj. A evo je i ova druga gde, zapravo vratit ćemo ovako, gde i visi ovo sa strane. Baš su mi lepe. Zatim, sebi sam gubila stvar, tačnije cipela koja sam rekla da nikad neću kupiti. I to više puta da je prošao i trend i tako dalje. I sve se ja to slažem, uopšte ih ne bi trebalo kupiti zato što su trendi. Međutim, cena je bila toliko snižena kao da su cipele i Zare, a ne da u pitanju Versace model kojima je inače, mislim, početna cena oko 1000 €. Nisam sad sigurna zato što znam da u zavisnosti od platforme zavisi koja je cena, ali sam ću vam reći su bile spuštene 90%, tako da, znači, štigle koje ću sigurno nositi dovoljno da mi se isplati, koje mnogo lepše stoje nego što ovako izgledaju. I iskreno, iako sam prvo razmišljala, bože nađe, da li ti trebaju, da li ti se uopšte dopadaju i to, hoću da imam jedne platforme koje su mi lepe, dopala mi se jako boja, evo ovdje se možda vidi. fino stoje, jako su udobne zato što su široke napred, nisu mi najlepše štikle ikad, međutim definitivno neke koje ću nositi ili na farmerke ili ovako generalno tokom leta i kažem, cena me kupila, ne da nisam planirala, nego prosto, eto, na kraju se to desilo. The next day. I dobro jutro, zašto sam ja u patikama koje su mi prevelike, ove dulje ne izi, zato što imam problemi još od Maldiva na stopalima i jako teško, mislim nije da teško hodam, samo me boli. Tako da evo me sada ovdje na pijaci, krenula sam da vidim neke radnje, da vidim što imam, danas mi je još slobodan dan, u smislu nemam ništa da mi je zakazano, niti bilo što, nego se šetam da radim što želim. Idem do Zare, iđem dema i tako redom, ustala sam ranije, još što radnje neke nisu ni otvorile, ali idemo polako vama. Inače do kraja dana u Firenci, svuda ćete vidjeti ili ovu, bože što ja sam kažem pseću, konjsku hranu, ovako prosutu, ili znate li šta. Mnogo volim Firencu što vi u kom god smjeru da idete, vi ne možete pogrešiti, znači centar je na ono stranu, možete ići tuda, onom uličicom, onom, zapravo ono ulica gde su dosta shopping radnji. Tako da jako volim što ovde nikad, bukvalno nikad ne koristim Google Maps, čak ni do stana Dunjinog. Nekako znam uvek da ću naći kuda tamo, vidite ovdje malo. Evo, ovo sam više puta snimala, nikad sam nije desila da je ponedjeljkom ovolika gužva ovdje, gdje se svi slikuju, došli ubaci vrši novčić. Uglavnom ovdje je ova pijaca, kožna. Ja sam sad bila da iđem dama, našla sam neke farmerke i idem sad polako ovamo Karine Šente u Kozari. Došla sam ovdje da vidim šta ima od K-beauty, pa K-beauty, od kozmetike. I svašta ima i ovih hit skin koji imaju kod nas. Međutim, sam svetila mi ništa konkretno ne treba. Ovo sam dugo koristila i ok mi je. Kao ništa toliko specijalno. Inače, ovo mi je super sad bio za poklon za novu godinu. Za neko voli da isprava Dior, tačno želi da isprava Diorini proizvode i ovo. Znači za leto. Da nema mali kofer, uzela bih ovo cijelo. Mada mislim čak da ima kod nas, možda u Sephori, zato što je odlično kada pocrvanite. A ovo sam već jednom snimala. Ovdje su različiti ovi mini makarun lakići, što mi je dobra oboja matcha latte. Čak ne znam koliko se vidi, ja sve gledam sa strane, ne gledam kroz kameru. Mint chocolate chip. Mislim, baš su mi letnji, dok recimo imaju ovako ove kutijice, zapravo ove, gde dobijete više komada, ali to mi je stvarno cool. Dunja me je nagovorila da dođem ovdje u džuseri, baby džuseri, ovako se zove. Uglavnom uzela sam Moon Latte i Avocado Kinoa Tofu u glavnom mestu, izgleda ovako. Ovdje prave, tamo ima da se kupi sve i ovdje je deo za sedenje. Međutim, ovdje mi je bilo najudobnije zato što je kauč, tako da nadam se da je fokus. Kod Antikovina je klasika, znači redovi s obe strane. Uskrš je, što se da vidjeti. Evo me sad Dunjam u Shake kafeu. Ona je uzela ljutu fajita wrap, ili tako nešto zove. A moja je sa kimchi, ovim korejskim kupusom. Uglavnom sam slično nešto jela u Madridu, s tim se dobro čini mi se bilo toplo. Ovdje su sve kao te hladni dodaci. Uglavnom ovdje smo u dvorištu. I zapravo ovaj shake kafe mi je skroz fin, za razliku od prethodnih. Šta radiš? Zato što kad smo ulazili, Nadja rekla kao šta je ovo, sad ćemo da uđemo, ovdje rade majstori, katastrofa, mora se prođi ceo lokal kad ideš ovdje u baštu. Da, ali zapravo sad ćemo okej, hvala Bogu negdje neka bašta, nešto zeleno da vidim. Mislim mi drugu stranu. Aha. Gore ljudi imaju ono, terase, stanovi, ali eto, prijetno. Nije vam uopšte lako. Pa nije, kad sedimo u ove ledarije. The next day. Kupila sam uspod ove papuče, pokušam da preživim bol u nogama. A šetkamo se kroz Firencu, idemo do New Balance, vidimo koje boje patika svi imaju. Ko što radi, mi obilazimo ove shake kafe. Dunja je uzela ovu vegansku salatu. Ste ovdje? Pa da, sam izgleda lepša na drugom shake kafeu. Ne znam što ti najmajda, ona će ti drugi. Ne, ovo je šećer. Sada je baš pravi obuđi kad je Dunja donala ove papire. Uglavnom, ova je za nijansu veći, isto nam je blizu, tako da smo tu svratile da jedemo. ništa od italijanskih hrana ovog puta, ali ovo nam je neki miks, doručak i ručak, taman to neko vreme, ako 12:00. I dobro jutro i dobrodošli u novi dan. Idemo danas do Vivolija. Inače, Vivoli se nalazi toliko blizu da bukvalno mogu da idem u kućnim papučama, tako da što se mene tiče nisam ni maskaru stavila ništa. Idemo da probamo njihov poznati affogato. Ja sam taman mislila da snimim reels za Instagram, da ću mi to zanimljivo, zato što redko kada ovdje snimim nešto tog tipa. Tako da te stvari ću deliti tamo. U pitanju je poznato mesto zapravo koje radi skoro 100 godina. Prave svoj italijanski sladoled, stave sladoled okolo i unutra ide espresso. Nadam se će biti lepo. Ja nisam navikla čuti ujutru da jedem toliko slatko, tako da... I nakon toga Dunja odmah ide na faks, ja idem da završavam neke stvari na laptopu i idemo do grada. Došli smo u Vivoliju da ispravamo affogato. I evo kako izgleda, sladoled sa strane, kafa je unutra i sad ćemo probati. Ne znam da li sam vam pokazala, doduše mnogo su lepše na polju, ali uzela sam ovo nakon 101 žulja koji sam imala i na kraju sam i od njih dobila žulj, tako da, vidio da piše 6,9, tako da sad se ponovo vraćam na svoje patike. Danas inače baš i nema nešto sunca, ne, upravo je krenula kiša. Srećemo znam Dunja i Sofija, ovdje imaju 6000 različitih kišobrana. Uzet ćemo ovaj. Crni, valjda nije polomljen. Ja kad kažem vam se da nije polomljen, uzmem jedini kišobran koji jeste polomljen. Jedina stvar koju ne volim jeste Firenca po kiši, zato što vi ne razumete koja količina ljudi bude i svi se tako udarate u krug s ovim kišobranima. Još ja ko Zeina, znači tamo 10 kišobrana uzmem polomljen. Nije ni bitno, bukvalno mi je sve jedno. Krenula sam sad ka gradu, hoću da idem do Manga, do Luiza Viarome. Još ta slatka radnica. Ima svašta nešto unutra. Inače ovdje svi čekaju red za fotkanje u fotoautomatici ili ti ovome da uflikate. Mislim, cool su slike da se sačuva kao uspomena. Sami nevjerojatno će mi biti toliko zanimljivo, ali ovako mi je cool. Inače, ovo je stvarno najmanje mogući red, ali verovatno jer je kiša. Krenula sam ka gradu, tu je jako brzo odmah se nalazi Duomo. I tako idemo da vidimo malo što ima. Ja sam inače gladna. Dobra ideja bi bila sad da svratim pro negdje jedan dok prođe ova kiša. A retke su ulice gdje imate ovoliko prostora kada se vozi. Jedina stvar koja je super jeste što nećete čuti njih kako sviraju, zato što je ovdje zabranjeno baš da se trubi. Ova radnja ima slatke stvari, oni baš često menjaju izloge, pa se ja svaki put od duše im je imaju bukvalno istu stvari. Imaju one štikle sa šljokicama. Svi vidimo da li ih imao izlogu, ali baš cool izgledaju, ja bih. Slično sam vidjela u Rimu, mada su one u Rimu bile bolje, zato što nekako imam osjećaj da će ispasti ovi kristalčići sa njih. Inače imaju isti ovi katanas gore kao što imaju Givenchy. Ali eto, ima svašta. Čak su mi i ove Bottega 22 baletanki, ne nisu baletanki, kao neke papuče, simpatične. Slično sam vidjela u Mangu, tako da ako ima dalje broj, mislim da ću prvo tamo domoviti. Kupila Crocs, opa, jutro ti ne, i ove papuče, ja sam ih kupila, pokazala sam one bež, jako su cool, uglavnom njima je cena, čini mi se nešto oko 100 €, nisam sigurna, ali imate Crocs i sve moguće i nemoguće ove stikere, evo od ovih unicorn, znači raznorazni. Evo mi u kabini, probala sam ovdje ove su pantalone 13 €, međutim preveliki su mi, ali sam zato uzela 3 haljene koje ne delo niča specijalno, ali su bukvalno haljene kao iz Zare. Znam da ću ih nositi, posebno nekim putovanjima koja se bliže, ništa ne možete vidjeti, ali potrudit ću se da okvore ovog vloga snimim i try on haul, pošto ništa drugo zanimljivo nisam snimala, tako da idem sad da platim. U pitanju je ova radnja Korsodona, gdje je sve 13,99, sem recimo ove bele haljine, ove haljine koje sam ja uzela, ali svom sam zadovoljna, tako da idem sad dalje. Došla sam do Luiza Viarome da vidim šta ima. Ima ove kuće torbe za plažu. I ovo pergao mi je jako zanimljivo. Koliko lepo kad se Firenca vrati u normalu i vrati se sunce. Ja sam ove štikle jako željela. Mislim znam da nisu toliko lepe, ali kad su odlično lepe i jedino od njih nema broj. Uzela sam definitivno veći broj, ali je prečudno, zato što su mi ovdje super, a ovdje gore ogromne. Ali, sad ću vam pokazati, jako su čudne farmerke i onda ne znam šta mislim. Jer kao ovo je zašiveno, a meni je dalje prekratko. O Bože, prekratko, predugo. Ja ne znam da ću da izgledam kao ludak u ovome. Jer jedno je kada ih nosim ovde. O ne, meni ovo baš i ne izgleda nešto dobro, pritom je skratilo umjesto kao da dobijem neki efekt povećanja. Za visoke devojke ovo će mi biti sjajno, za mene ne. Mislim, evo, jedino ovako na 0,5 da tako još život živim, ali ništa. Iskreno ovako sad kad idem kroz radnje, baš mi nedostaje Madrid. Ništa sam ovako. Za kraj jedan pomfrit, ovi svi potitom. Ne bude da smo jeli sve zdravo iz rustera, koji je prelep. Najbolje u stvari kad je ostraće tela, mislim bilo ovog supermarketa, ovaj konkretno iz Konada, i pršuta, zato što sutra idem, tako da prelepo. Uglavnom će kao neki naš kajmak. I čas ljudi, ja sam se vratila u Beograd, uglavnom, ja sam se toliko smrzla. Znači, u Firenci nije bilo uopšte toliko hladno, međutim, kada živite u tom starom delu grada, bukvalno da je stari grad, tako su građene te njihove kuće, zgrade, toliko je hladno, znači makar odvrnuli na 200 stepeni grejanje, jako su visoki plafoni, nemoguće je zagrejati, tako da sam ja došla napolje od 30 stepeni, ja sam u rolci i u, ne znam kako mi da nazovemo ovo, džemper duks. Ćemo ovako spustiti ti izgleda. I ole bolje. Obožavam što ja kada se sredim, ja tad izlazim, završavam obaveze i tako to, međutim ja kada se spremam, ja se tad setim da snimam. Uglavnom, dugujem vam, tačnije dugujem ništa, ali želim da vam ispričam par stvari, zato što fali, 2 dana fali iz Firence, zato što sam završavala neke stvari. Idem u Firencu jako brzo, snimila sam 2 reelsa koji su sa zanimljivim mestima za Firencu, prosto, kažem, ja sam rekla to na Instagramu, 100 puta sam bila i više, nemam šta tačno da vidim, a sad idem po 100. put, to nije 100. A da idem ponovo u Palacopi i Boboli Garden u Ufici, uvek može se ide. Ali, tolike gužve, ja nigde nisam videla, samo u Firenci. Nekako mali je grad, nije mi tako kao Milano, kao Madrid i mnogo više se osjeća ta količina ljudi. Posebno ako si imam problem, znači trenutno sa stopalima koji vučem još od Maldive i od tih peraja, da bukvalno trudila sam se dnevno kao da šetam što više, a onda svako to što više je rezultiralo u tome da ja uveče ne mogu da pomerim prste na nogama. Međutim, nije ni važno, ono, TMI ili ti previše informacija za vas. Uglavnom, hoću da vam kažem par stvari, zato što, sjajno. Sljedeći put ne verujem da ću ići u The Mall, stvarno nemam više ništa da mi je kao preko potrebno, sad sam išla da potražim neke stvari, slučajno našla one štikle koje ste videli i mislim da je to od Moog Shoppinga, kupila sam 3-4 neke nove haljine i stvarno neke da kažem sitnice, a to je AirTag sam kupila, ne znam iz kog razloga, AirTag nema kod nas da se kupi, to mi je sjajna stvar, s tim što nisam kupila onaj kao držač za njega, tako da sam to naručila sa AliExpress i naravno se će mi stići pre leta otprilike. Uglavnom, što se Dunje tiče, ona uskoro završava fakultet i koliko god to, znate kad svi kažu kao wow kako brzo prošlo vreme, nekako i nije mi toliko prošlo brzo vreme, ne znam, ali mnogo drugačije kada idete kod nekoga ko negde živi i kao i meni više nije toliko zanimljivo samo idemo negde da jurcamo, već se ponašate kao da tu živite svakodnevni život, uveče blejite, viđete se sa društvom i tako to. I završavali smo neke stvari koje su jako zanimljive, neke sam vam i snimala, ali eto kroz par meseci ću vam pokazati. Tako da dok se sve ne finalizuje, ne volim da pričam previše o tim nekim stvarima unapred, prosto želim da sve prođe kako treba i onda ću lako ja sve to podeliti, zato i fale 2 dana. Trudila sam se da jedem što zdravije moguće, zato što znam da ne mogu treniram još neki period, to zbog stopala. Leto je nikad bliže, tako da moram da se presaberam u tom smislu, zato ste i videli da smo jele, da kažemo zdravih hrana, u smislu nema pice, pasti i sličnih stvari, znači i sendviča iz Antika Vjenaja koji jako volim. Što se The Mall outleta tiče, odmah želim da kažem da ko planira da ide, a znam da su mnogi otišli s lalim i šta su kupili. Neko ode i nađe nešto što je od uvek želeo, ima novih kolekcija i svega. Međutim, neko ode i bude u fazonu sve stvari su mu skupe ili prosto nema onoga što želi. Tako da stvarno zavisi da li će vam se dopasti. Nije mi sad kao skrenite sa puta, idite u The Mall, ne, ali ako su prolaz oko Firence, idite. Definitivno je drugačije od Novante i od Palmanove. Uglavnom sam jako srećna što sam se vratila kući, nekako vezali su mi se i Maldivi i Firenca i sad evo sam u Beogradu, ja se nadam do kraja meseca. Ne znam, nisam sigurna koji je tačan plan. Samo malo da odmorim od svega, da odmorim nekako lice, da odmorim sebe od jurnjeve. Sada se kuvam od vrućine. Inače, obrve su mi predobre, ne znam koliko se to vidi. Kačila sam na Instagram sve detaljno, ali su iscrtane kao dlačice, to jako lepo izgleda. Sjetila sam, zaborila stavim korektor. I jako mi se dopada što je prirodno i što stvarno nemate osjećaj kao da su tetovirane. Pričat ću više o tome ako vas uopšte zanima u nekom od narednih videa, ako ne, podelit ću kroz Instagram storije. Što se same Firence tiče, baš ću reći, Dunji bilo bi mi zanimljivo snimlješ koji vlog, jer su njeni vlogovi 3 puta zanimljiviji, jer prosto snima onako 7 dana, pa se svašta nešto dešava, dok su moji više onako turistički, izradnje i tako toga. Zato što mnoge zapravo neke sitnice, non stop smo sa nekim, da li na videokolu, da li na pozivu, ili se čujem i tako dalje, i onda ne stignem da snimim. Ili nekako već mislim da sam neke stvari snimila, pa ne znam koliko je zanimljivo. Što se tiče Vivolije i onoga afogata, to mi je bila sjajna stvar, to treba probati, ako nije preveliki red. Mene je sad u Beogradu sačekala 101 sitnica vezana za organizaciju venčanja, za razne neke druge stvari, tako da svašta nešto na tu temu ću deliti na onom kanalu na Instagramu, to mi je super zato što ostane sačuvano, ne nestane kao story, a ja opet ne moraju baš svi da gledaju, nego konkretno ljudi koje to zanima. Ovo nisam radila tipa 3 godine, učini mi se da lepo izgleda. Htela sam i da vam pokažem jedne papuče, tačnije 2 para papuče sam kupila u Firenci, možda su se i videla negde kroz video, međutim nisam imala mesta u koferu, znači bukvalno nisam imala mesta ni za šta. Kofer mi je imao otprilike 12–13 kg, ali nije bio problem pošto sam se online čekirala ovaj life hack. Iskreno jako se radujem da sad krenem da vam snimim nedeljni vlog, zato što sam sad u onom post putovanje, raspoloženju, znači podizanje imuniteta, skin care, hair care i tako dalje. Znači sve care po mogućstvu. Isto želim da snimam girl talk video, želim da pričam s vama. Znači, od skora izašla na Netflixu Sex and the City, Carrie Bradshaw serija. Samo malo sebi da dodam boje, već i delan zdravije. Izašla je serija, mislim koja postoji 100 godina, međutim, ajde sad kad je na Netflixu, nekako daj da je pogledam ja ponovo. Ti sad shvatam koliko je toksik serija, u smislu kako su stariji govorili jao Gossip Girl je ovo, Gossip Girl je ono, nima bolje serije da Gossip Girl, mislim ja sam ta era koja je odrastala sa tom serijom i ne kažem, može na 1000 puta biti, 1000 puta može biti bolja, manje toksičnih likova, radnji, odnosa, veza i svega, ali s druge strane mi je 200 puta normalnija nego Sex and the City serija, razumijem ja razliku godinama i sve, ali neke stvari su mi baš onako, nemam pojma, bez veze. Gossip Girl volim zato što je to, kad gledate tu neku seriju u teenage dobu, to će zauvek ostati vaša guilty pleasure serija jer se sa njom osjećate sigurno dok je gledate, znate kako, koja je radnja, znate da ne morate da strepite šta će se dogoditi, jer realnost je ta da u životu mnogo puta strepimo, ne znamo šta će se dogoditi ni sutra, kamoli i sledeće nedelje ili meseca. To kada gledamo te neke serije koje smo gledali kada smo bili mlađi, mislim da se osjećam mnogo sigurnije, ali više o tome hoću još malo da pogledam i hoću da o tome pričam u nekom od narednih videa, zato što tek sam sad shvatila koliko zapravo se nadam da naša generacija neće biti toliko kritična za neke nove serije, recimo meni je Elite too much, a eto možda je to neka serija koja se nastavlja tu eru Sex and the City, Gossip Girl, ne znam da li je Elite serija današnjih tinejdžera, ali sam sigurna da svako od njih imate neke rupe, ali mi ih popunimo u glavi i kažemo da su ipak sjajne. Da ne držim puno, želim da krenem da vam snimam nedeljni vlog, tako da to očekujte sledeće nedelje. Ja se nadam jako brzo girl talk. Što se tiče nerešenih ubistava, pretpostavljam da ste svesni slučaja koji se dogodio kod nas i koji se i dalje odvija. Ono što je meni bilo strašno u tim nekim danima, ajde ovo je skroz van ovog putovanja u Firencu, ali jeste što neki slučaji o kojima sam ja pričala su bili jako slični slučaju koji se dogodio kod nas. Samim tim nekako gledam sve to sa strane, gledam koliko je strašno kada postoji toliko naslova koji nemaju veze s vezom, nekih dokaza koji mogu, ne moraju biti tačni i tako dalje. Onda tek shvatam koja je težina zapravo tih teorija koje su vezane za neki slučaj. Zato je mnogo lakše pre svega ne pričati o slučajevima koji su kod nas, zato što mislim da ima mnogo laži, mnogo je male teritorija, jako je lako manipulisati informacijama, ništa ne znamo. Čak i da se nešto zna, mislim da nikad neće ni doći do javnosti, tako da samim tim nikad o našim slučajevima niti želim, niti bih voljela da pričam, a o stranim definitivno da su malo stariji slučajevi, nekako se sve sleglo, jer žao bi mi bilo da pričamo o nečemu i da onda ljudi gledaju to, suđuju nekog ko možda nije kriv. Ali opet da za to i služe te teorije zavere, tako da stvarno ne znam, ali ja to o tome razmišljam već 1–4 nedelje. Iako imam spremna 2 slučaja koja sam toliko dugo i slušala i čitala i gledala dokumentarce o njima i sve, međutim i dalje mi stoji samo u glavi koliko zapravo tu može biti i lažnih informacija koje su unesene u slučaj, tačnije unešene u slučaj, tako da ne znam. Svako sačekat ću još malo s tim pa ćemo videti. Krećemo s njim nedeljni vlog, hvala vam što ste gledali ovaj video. Ići ću uskoro ponovo u Firencu, međutim mislim da vam neću snimati vlog, nego će biti u okviru nekog nedeljnog, zato što iću na kratko, ne znam koliko će biti zanimljivo, mada ko zna, možda i bude. Vidjet ćemo. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, ako imate neka pitanja, ostavite ih ispod i družimo se na Instagramu ovih dana i na YouTubeu kroz nedelju dana. Ćao slijedi!